Mama, tata, brat i ja. Gotovo savršena slika. Iz obiteljskog albuma punog uspomena. S ponekom sitnom prepirkom, tako tipičnom za svaku obitelj i odrastanje. U jednom trenutku ostala sam posve sama u našem obiteljskom domu s bratom Lukom na dalekim morima, školskim brigama, odrastanjem i druženjem. Utjehu sam pronašla u sportu. U nestašnom, vjernom pozdravu. Dani prolaze i dopuštam si vjerovati da će biti lakše. I da će odjednom sve izgledati dobro.